Konzum će smanjiti cijene. Gledajte, cijene hrane su energenata volatilne, nestabilne, promjenjive, kako god hoćete i tako. Dakle, zato se inflacija uvijek dijelila na primarnu i sekundarnu. Ona primarna je realnija, dakle to je inflacija bez hrane i energenata. Jer te cijene znaju divno. Tako je bilo prije 20 godina na zapadu, prije 40 godina mi to nismo baš tako pratili, ali to su stvari koje su u kronikama zapisane detaljno. I to će se u jednom trenutku izravnati, izbalansirati, nikakva vlada nikada na to nije imala utjecaja. I zato razumijem potrebu da se ljudi dopadnu, da stvore iluziju kako nešto rade, ali nitko ne može prodavati robu jeftinije od nabavne cijene. To je put u propast. Dakle, nagon samoodržanja ima mrav, jednostanični organizam, čovjek i firma, i trgovac. I to je to. Tako sam se ponašao kao političar u izvršnoj vlasti, tako govorim i danas, dakle, malo više iskrenosti sa ljudima ne bi škodilo. Ovo je